Ovo je do sada možda najbolji način na koji su se crkva i njezini redovnici predstavili javnosti i srušili brojne predrasude. Ne komuniciraju na latinskom, mladi su i radosni, a uspjelo im je otpjevati himnu koja je privukla pažnju. Htjeli smo ovim spotom upravo izići na jedan neobičajen način. Tako da smo htjeli za početak godine posvećenog života darovati nešto crkvi u Hrvatskoj i hrvatskom društvu. Jednu sliku redovništva, redovnica, redovnika koje neće uobičajeno percipirati hrvatsko društvo. Himna je crkvu na do sada neviđen način uvela u godinu posvećenog života. U projektu je sudjelovalo mnoštvo redovnika i redovnica iz Hrvatske te susjedne Bosne i Hercegovine. Tako da smo htjeli uz spot koji je sniman također i u nekoliko redovničkih zajednica, ali i također na onim mjestima gdje redovnice i redovnici rade. Tako da se može vidjeti redovnicu u bolnici koja je itekako prisutna, u dječjim vrtićima, u školi, redovnike na fakultetima. Crkvena glazba ima dugu tradiciju.